Djeca, danas vas uvodim u priču o imenicama. Samo ćemo kratko vas uvesti u priču o jednoj vrsti riječi, a njih ima još mnogo u našem hrvatskom jeziku. Znači, danas uvodno krećemo u priču o imenicama. E, Pročitat ću vam pjesmu imenice imenuju koju je napisala Jadranka Bralić. Imenice imenuju. Sve na svijetu svoje ime ima. Snijeg što pada i bijela zima. Ime ima Ivančica Mala i Ani je mama ime dala. Najslađe je ime čokoladi i medom se netko sladi. Znači, ova pjesma nas uvodi u priču da svi predmeti, stvari, pojave, neke misli, neki osjećaj imaju svoje ime kako bi se ljudi mogli bolje sporazumijevati. Pogledajte što bi sve bile imenice u ovoj pjesmi. Ovaj svijet. Ovo ime. Ovaj snijeg, ova zima, ovo ime, ova Ivančica, ova Ana, ova mama, ova čokolada i ovaj med. E sada, mi znamo da postoji u ovom svijetu ono što je živo i ono što je neživo. Pa evo, živi su dječak djevojčica ljudi osobe mačka kao životinja i cvijet kao biljka znači to su žive predmet pojave i živa bića na ovom našem svijetu i to su bića međutim imamo i ono što je neživo recimo torba krov ploča, zvono, cipela. To su stvari ili predmeti. Međutim, imamo i neke pojave za što ne možemo reći niti da je biće, a niti da je predmet ili stvar. Recimo voda, more, vjetar, magla, kiša. E, to bi bile pojave. Imamo i osjećaje. Ljubav, mržnja, veselje, tuga, strah. To su isto riječi kojima imenujemo neke svoje osjećaje. E sada imamo šume, grad, selo. To su isto imenice kojima imenujemo mjesta. Znači, u riječniku hrvatskog jezika postoji Jako, jako puno imenica kao jednog jedne vrste riječi kojima se mi služimo. U tim imenicama postoje i vlastita imena. Recimo ja sam učiteljica. Kao učiteljica sam živo biće i učiteljica je imenica. A učiteljica Sanja ja sam i Sanja, znači kao učiteljica sam dobila ime Sanja i to je imenica, ali je vlastito ime. Možda vam u početku to zvuči malo komplicirano, ali do kraja školske godine ćemo još puno o tome razgovarati i brzo će vam se stvari razbistriti. Hajmo sada probati pronaći biti poput ove pčelice, pa pronaći što je od ove tri riječi imenica? Lijep, cvijet ili pjevati? Pčelica želi sletiti na cvijet koji je, ima riječ kao imenicu. Da vidimo ko je to. Tako je, cvijet. Pjevati nije imenica jer objašnjava što netko radi a lijep isto nije imenica jer opisuje kakav je tko. E da vidimo sada na koju će sada sletjeti cvijet naša pčelica. Roda je biće i to je imenica. Katja je osoba ženskog roda, može biti djevojčica, mama, baka, a i to je još ime i to je imenica. Riječ zelena nije imenica jer ona ne imenuje nešto, nego opisuje kakvo je nešto. Eto, i sada, kada smo ovako na brzaka počeli priču o imenica, predlažem da se igrate kod kuće riječi i igre na slovo na slovo. Recimo, vi kažete slovo K i tada vaši ukućani pišu što više mjesta živih bića, neživih predmeta ili nekih pojava koje počinju slovom M. Vaše mama i tate su se često igrale igre koja se zove selo, država, grad, rijeka, stvari, pojave. Napravili su tablicu, odabrali slovo i onda pisali imenice baš tim početnim slovom. Sretno vam u igri pišući i razmišljajući o imenicama.